Dobar vam dan, poštovani gledatelji, pratite vijesti. Prema anketi koju je provela agencija Digital 2x1 u 8. izbornoj jedinici koja obuhvaća cijelu Istarsku i zapadni dio Primorsko-goranske županije, SDP predvođen Peđom Grbinom na predstojećim izborima osvaja 30,9% potpore birača. Drugi je HDZ predvođen Olegom Butkovićem, a uživa 21,6% potpore. IDS ima potporu 17,2% birača, na čelu liste Dalibor Paus. Domovinski pokret i Pravo i pravda imaju potporu 6,3% birača, a na čelu liste Ivan Vilibor Sinčić. Prag još prelazi Most na čelu s Marinom Miletićem s potporom od 5,2%. Neodlučnih birača je oko 10,5%. Prema navedenom istraživanju SDP tako osvaja 5, HDZ 4, IDS 3, a Domovinski pokret i Most po 1 mandat. Integracija romske manjine u hrvatsko društvo nakon više od 6 stoljeća gotovo paralelnih života nešto je što mnogi vide tek daleko na horizontu. No pomaka, reći će u Romskom resursnom centru u Dardi, ima. Tako je prigodom Svjetskog dana Roma u Domu kulture prikazan dokumentarni film Razred koji govori kako je obrazovanje ključan čimbenik za poboljšanje životnog standarda u romskim obiteljima. Za integraciju potrebno je dvoje, a objektivno viši standard koji dolazi s obrazovanjem kao i bolji drugi životni uvjeti mogu biti dobar argument. Ono prije i danas se ne da porediti. Zahvaljujući općini Darda mi imamo 87 kuća koje su izgrađene. S tim da postoji, nažalost, još problema oko stambenog zbrinjavanja što se tiče samog romskog naselja zvano Zlatnice. Ima i obitelji po samom selu koji imaju kuće gdje bi se trebalo raditi. Ja vjerujem u skoroj budućnosti da će se na tome i raditi. Što se tiče standarda života, danas je svima teško, pa tako i romskoj zajednici. Mislim da tu nema razlike, da, nažalost, siromaštva je sve više. Što roboti osjećaju, gdje se sve nalazi u radioaktivnosti, gdje se primjenjuje nanotehnologija? Odgovore na ova pitanja srednjoškolci mogu dobiti na Odjelu za fiziku, koji je još jednom otvorio vrata posjetiteljima i to s jasnim ciljem, kako bi privukao mlade ljude na upis ovog studija za koji, unatoč sve većoj popularnosti STEM-a, interesa i dalje nedostaje. Od prvog razreda me već privlači fizika, zadaci su mi zanimljivi i dobijem odgovore na sva pitanja koja su mi bila zanimljiva. I svuda nas prati fizika, svjetlost, gravitacija, elektriciteti i sve više i više postaje zanimljiva. Fizika kao znanstvena disciplina, odnosno kao prirodna znanost, je u stvari jako privlačna za istraživanje, jer u stvari otkrivamo zakonitosti prirode i svakodnevno se susrećemo sa nekim novim stvarima, a naši učenici tijekom svog srednjoškolskog obrazovanja u stvari nemaju baš uvida u to što je fizika kao znanost. Oni se bave više fizikom kao nastavnim predmetom koji im u svakom slučaju predstavlja određene poteškoće u njihovom obrazovanju, tako da je i to jedan od razloga zašto se mali broj njih odlučuje uopće na studij fizike. Sport. Najveći hrvatski rukometni derbi između Nexa i Zagreba u Našicama trebao je biti odigran u okviru 5. kola Lige za prvaka. Odigralo se samo prvih pola sata utakmice koja je pak prekinuta odlukom sudaca jer je delegat utakmice ozlijeđen u naletu domaćeg igrača. Nemile scene u Našicama ne idu u korist rukometa i sporta općenito, a vječni derbi postaje sve veće rivalstvo i tenzije sve više rastu u njihovim međusobnim dvobojima. Na kraju je možda malo ružno, ne malo, ne ispalo je stvarno ružno, ali iskreno i ne znam na kraju šta se desilo. Je li gurno, nije, nemam pojma, ali mislim da su ljudi koji su za to zaduženi, to će pregledati i odlučiti. Meni je iskreno žao što nismo završili utakmicu pod ovako lijepom atmosferom. To je sport, ali nažalost ovo nije jedna lijepa strana sporta, ali eto, nadam se da će to završiti kako treba. Nisam ni vidio što se dogodilo zapravo ovoga s klupe, zato ne mogu ni komentirati, naravno da to je kraj koji niko ne priželjkuje. Ne znam što bih rekao, nadam se da neće biti nekakvih strožih kazni, mora se pregledati ta situacija, ali eto, to je to vezano za tu situaciju. I za kraj prognoza. Sutra će u Slavoniji i Baranji biti djelomično sunčano i osjetno hladnije. Puhaće umjeren do jak sjeverni vjetar. Jutarnja temperatura će se kretati od 10 do 13, a najviša dnevno od 20 do 23. U četvrtak će biti pretežno sunčano, vjetar slab do umjeren sjeverni. Jutarnja temperatura između 8 i 11, a najviša dnevno od 22 do 24. Bile su ovo vijesti. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.